Evo tri stvari. Dozvolite prije svega da se najsrdačnije pozdravim. Prije svega, danas na Vladi iz perspektive Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja predložili čitav niz vrlo važnih odluka. Prva od njih odnosi se na uvijek u udjelu o neto isporučenoj električnoj energiji povlaštenih proizvođača, koji su opskrbljivači električne energije dužni preuzeti od operatora tržišta električne energije. Naime, o čemu se radi? Na ovaj način povećavamo udio koji protek hrvatskih operatora na tržištu električne energije. S obzirom na te okolnosti, proces komunikacije sa mađarskom stranom po pitanju otkupa dionica INE od mađarskog MOL-a će se u ovom trenutku, a do okončanja ovog revizijskog procesa, zaustaviti. Držimo da je to jedina razumna odluka u ovom trenutku. Naš zahtjev koji ćemo uputiti za reviziju protiv arbitražnog pravorijeka iz 2016. godine, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja zaduženo je na današnjoj sjednici Vlade pokrenuti reviziju protiv arbitražne odluke arbitražnog suda, pri čemu bi se to dogodilo pred Švicarskim saveznim vrhovnim sudom. Naravno da smo dobro, odnosno temeljito analizirali moguće postupke Republike Hrvatske, a temeljem odluke našeg Vrhovnog suda, odnosno pravomoćne odluke našeg Vrhovnog suda od prije mjesec i pol dana. Upravo temeljem tih analiza, kao i pravnih mišljenja, konzultacija sa Državnim odvjetništvom Republike Hrvatske, katedrom za međunarodno privatno pravo pri Pravnom fakultetu u Zagrebu, ali isto tako i našim odvjetničkim uredom koji nas zastupa u arbitražnim procesima s Klarnom Petom Boks, kao i švicarskim uredom na Liv, budući je riječ o procesu koji će se voditi pred Švicarskim saveznim vrhovnim sudom, došli smo do odluke da idemo u reviziju arbitražne odluke Ucitrala koja datira iz 2017. godine. Republika Hrvatska je 2016. godine već pokrenula reviziju presude arbitražnog suda, odnosno Uncitrala, pred Švicarskim saveznim vrhovnim sudom, dakle na istoj razini. Međutim, pravne okolnosti su bile nešto drugačije. Dopustite da nisam pravnik, pa možda koristim neke termine koji nisu najstručniji. Naime, tada smo imali situaciju da je prije donošenja tog pravorijeka Ustavni sud Republike Hrvatske poništio presudu u slučaju INA-MOL.